Jeste li znali da otok Hvar ima jedno od najboljih vremenskih uvjeta u cijeloj Hrvatskoj? Bakula je rekao da ovaj raj od otoka svake godine ima otprilike 127 sunčanih dana. U današnjem videu vodimo vas na putovanje šarmantnim kamenim ulicama grada Hvara, ili, kako bi rekli lokalci, kaletama. Usput ćemo vam podijeliti neke od naših najboljih insajderskih savjeta koji će vam pomoći da osmislite savršen boravak na ovom genijalnom otoku. Ljeto privlači mnogo turista, željnih kristalno čistog mora i ludog noćnog života, ali predsezona ima svoj jedinstveni šarm i mnoge prednosti. Krenuli smo na putovanje u svibnju, što je bilo odlično vrijeme za otkrivanje čari otoka. Započeli smo našu otočku avanturu vožnjom katamaranom iz Splita, koji nas je doveo u srce grada Hvara. Ako tražite dodatne savjete o stvarnoj vožnji katamaranom, kupnji karata i još mnogo toga, pogledajte video s poveznicom na infokartici za iscrpni vodič. Kad smo stigli u grad Hvar, otišli smo ravno u hotel od kojeg je riva bila udaljena 6 do 10 minuta hoda. Pogled s balkona našeg hotela bio je uistinu nevjerojatan. Mogli smo vidjeti Franjevački samostan i prekrasne kalete iz kojih je dopirao žamor prolaznika. Nakon što smo se smjestili u hotel, prošetali smo ulicama Hvara. Za ljubitelje fotografije, Hvar je ispunjen popločanim ulicama u kojima se nalaze brojni kafići i restorani, savršeni da u njima slikate nezaboravne fotografije. Do centra grada Hvara možete doći isključivo pješke. Tu ćete otkriti brojne šarmantne i povoljne hotele smještene u samom srcu grada. Glavni trg je prilično lako pronaći i odlična je početna točka za daljnje istraživanje grada. Inače, imajte na umu da neki restorani i kafići ne rade cijeli dan, zato je najbolje unaprijed provjeriti radno vrijeme ako ih želite posjetiti. Uz to, znajte kako više-manje svugdje možete platiti karticom, ali dobro imati nešto gotovine kod sebe, osobito kovanica, kako biste mogli kupiti nešto usput ili jednostavno ostaviti manču. Odmah se pripremite da ćete, ukoliko rezervirate smještaj dalje od centra, morati hodati uzbrdo da stignete do stare jezgre. Doduše, trud se uistinu isplati, jer ćete na putu imati najspektakularniji pogled na obližnje otoke. Kad smo već kod toga, zaronimo u temu plaža. Hvar je poznat po kristalnom čistom moru. Stoga nije čudno da poželite uskočiti gotovo bilo gdje, bilo da se radi o pravoj plaži ili skrivenoj uvali na koju ste slučajno naišli. Zamislite ovo. Upravo ste uživali u jutarnjoj kavi na putu do svog smještaja i odjednom ste naletjeli na mjesto za kupanje koje oduzima dah. Baš zbog ovoga savjetujemo da uvijek pri ruci imate kupaći kostim. Razmislite i o pakiranju cipela za more, pogotovo zato što netaknuto more često ide ruku pod ruku s morskim ježevima. Srećom, na Hvaru je plaža u izobilju, a neke od nama najdražih su Bonj, Dubovica, Lozna, Milna, Pokonji Dol i Vira. No, to su samo neke od njih. Još jedna nezaobilazna točka na Hvaru je tvrđava Španjola, poznata i kao Fortica. Ova kultna tvrđava simbol je bogate hvarske povijesti. Ovdje možete istražiti njezine dobro očuvane zidine, bastione i fascinantan pomorski muzej. Za ljubitelje povijesti i graditeljske baštine savjetujemo vam da odaberete neku od organiziranih tura s vodičem. Ove vam ture mogu pružiti puno dublje znanje i uvid u lokalitet i bogatu povijest Hvara. Ali o tome više u narednom videu gdje ćemo se posvetiti samo prekrasnoj Fortici. Hvar noću doista je posebno iskustvo. Tada grad prolazi kroz nevjerojatnu transformaciju, od mirnog i romantičnog grada u pravi centar zabave koji udovoljava svačijim željama. Uz glavni trg zgodno je smješten kiosk, otvoren do kasno u noć. Ovo je odlično mjesto za kupnju grickalica ili pića nakon što se obične trgovine zatvore. I time završavamo naše malo putovanje u grad Hvar. Mi se sigurno vraćamo, a nadamo se da smo i vas barem malo zaintrigirali za čarobni Hvar. Obavijestite nas o svom sljedećem putovanju kroz lijepu našu u komentarima ispod.